Rujan 93. zauvijek je obilježio Uzdol. U crno je tada zavijeno malo mjesto nedaleko od Rame. Izgubljen je 41 nedužni život. Nad 29 hrvatskih civila i 12 pripadnika HVO-a pripadnici armije BiH izvršili su masakr. Ja sam izgubio mnogo prijatelja tu. Izgubio sam nešto rođaka, rodbine. Normalno da je svaki gubitak velik. A kako se osjećam danas? Osjećam se poniženo i danas. Tada sam bio ponosan što sam bio tu, što sam ranio ovdje, a danas sam ponižen zato što još niko nije osuđen za ovaj zločin koji je činio, učinjen ovdje na Uzdolu. Trenutno se vodi postupak protiv zapovjednika koji je zapovjedao ovdje posebnom bojnom, točnije bataljonom, samostalnim porazarskim bataljonom. Protiv njega se vodi postupak, ali još uvijek nije osuđen. Nama je problem što se vodi postupak samo po zapovjednoj odgovornosti, a ne postupak protiv onih koji su ubijali ovdje civile i zarobljene vojnike. Brojni mještani preminuli su ne dočekavši pravdu, a živi se za nju još uvijek bore. S bolom žive i s bolom se sjećaju svojih najmilijih. Bila sam u prozoru, a mama mi je bila ovdje i tata i rodbina moja ostala. Bila sam u prozoru, eto, to jutro baš je bilo teško i žalosno i tužno i eto, ne znam šta bi rekla više. Kako se osjećate danas? Isto se i danas osjećam. Ja sam došao iz prozora u ispomoć ovima što su bili tu. Pa nisam direktno doživio taj užas, ali vidio sam gori sve redom, gori mrtva tijela, mrtvi vojnici, mrtve civili, djeca, žena od 6. godišta i dijete od 83. godišta. Možete misliti kakva je to, kakav je to prizor. Isto dijete najmlađa je žrtva zločina. Imao je tek 10 godina, a zajedno s njim ubijena je i njegova 13-godišnja sestra. Mještani kažu život se u Uzdolu promijenio. Ima li života u Uzdolu, pitanje je koje se često postavlja. Neposredno pred zločin koji se dogodio ovdje je živjelo oko 1300 stanovnika, a danas 1000 manje. Tome svjedoči i Ante Spajić, jedan od stanovnika Uzdola, pripadnik 3. bojne brigade Rama, otac 4 djece. Od njih 4, troje je bolji život potražilo u inozemstvu. Živim dan danas tude, gdje jesam, zadovoljan nisam ništim i zaboravljen i ostavljen totalno. I od vlasti, i od crkve, i od Boga, tako rekući. Strahota, šta nam se radi. Svi su nam aplaudirali u ratu. Bili smo heroji. A sada nula. Čista nula. Ja imam 4 djece. Sad imam samo jednu sa sobom. Ovi su otišli vani. Borio sam se kako sam mogao da izvedem. Hvala Bogu, uspjelo je u tome. A što se tiče ovih Straboži. Ovdje života ima i nema. Kao u svim krajima BiH trenutno i Uzdol doživljava onu katarzu iseljavanja, ne samo zbog stradanja, nego evo i danas zbog nedostatak poslova i zapošljavanja mladih ljudi koji se školuju i odlaze dalje putem Hrvatske i putem zapadne Europe. Žitelji, ali i iseljeni Uzdolu se u najvećem broju okupljaju upravo na današnji dan. Kao i svake godine, na blagdan uzvišenja Svetog križa za župu Svetog Ivana Krstitelja žalosni je dan spomena na krvavi događaj. Okupili su nas pamćenje i sućut, kao vjernike, da bi iz nas progovorila kršćanska molitva, ali i da bismo pokušali dokučiti poruku naših pokojnika o tomu što nam je činiti u ovom trenutku. Pri tomu znademo da su različiti načini na koje se svaki čovjek i svaki kršćanski vjernik može sjećati. I različiti su načini na koje on može moliti. Različiti su također načini na koje kršćanski propovjednik u ovakvim prigodama može govoriti. A različiti su i razlozi koji svakoga normalnoga čovjeka potiču da bi na ovakvim mjestima najradije zanijemio. Prije služenja svete mise, obitelji, visoka izaslanstva te predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili su vijence i upalili svijeće stradalim hrvatskim civilima i braniteljima.